djevča kora do berana, svaka gara nasmijana. Duge kose, struka tanka, velijepa veličanka. Lijepa li je usred ljeta, divnim selom kad prošeta. Pepićanko moja bilo, sjećaš li se šta je bilo? Mala moja cvijete žuti, bilo mi te spomenuti. Držanici dođem često, u Garino rodno mjesto. Da ja Garu ljubim malo, pa makar mi srce stalo. Lijepo li je u proljeće, s Murinjankom brat cvijeće. Pod golešom cvijeće vrati i svojom je Garom zvati. Još ne rodi takvu majka kao što je Uločanka. Cvjetovi sa zeletina mirišu joj u njedrima. Kose duge, doći ću ti ja na luge. Da šetamo pored lima, da nas krije mjesečina. Kad prošetam Gračanicom, ja zagrljen sa Milicom. Sjaj iz plava oka njena, kaže da je zaljubljena. Od Sutona do Uranka ljubila me Božićanka. Ljubio sam njeno lice pored bistre Zlorečice. Najslađe sam pio piće s jednom Garom u Đuriće. Što Garave ima oči, hoće srce da iskoči. Iz konjuha Gara zove, da joj dođem pod komove. Da slušamo crku ptica, gdje protiče peručica. Cecunjanko moja mila, srce si mi osvojila. Srce si mi svoje dala, da te volim ti si znala. Mi se jedna mala se oca dopada. Daljina nas sad razdvaja, otišla iz zavičaja. Kad kraljanka zorom pjeva, čuje se do Mateševa. I sa pjesmom mene zove, da joj dođem pod komove. Slatinjanka, od večeri do ranka. Sa usana rosu pio, kako sam srećan bio. Oj zabrće, evo mene, došao sam kod Milene. I zlatan joj prsten nosim, ja riješim da je prosim. Na igranke zbog lijepe Trešnjevčanke. Još čuvamo našu tajnu, divnu ljubav zavičajnu. Ja ne viđeh oči snene, ko u Trepči kod Jelene. Od ljepote
sam se tri djetića, sve zbog divne gare moje i neka sam ređe loje. Ljubila me jedna gara, ljepotica šekulara, mala moja divni stvore sa sjevera Crne Gore. Mrzne i kad gori, jedna želja srce mori. Da u sumraku sokaku ja zagrlim viničanku. Još me ludo srce vuče, kao nekad se uvuče. Još me čeka moja rada, da joj dođem ko nekada. Javlja bila sa Komova, najstarija kćer Vasova. Nek su pune kolijevke, nek rađaju Vasojevke. Nek su pune